spovijati hrvatsku narodnu bajku Mala Bila. Udobno se smjestite i poslušajte. Živjeli jednom kralj i kraljica. Imali su dvorac na vrijeku svakojakih dragocjenosti. Polja zlatne pšenice i šume starih hrastova. Svega je u njihovom kraljestvu bilo u izobilju, no najveće njihovo blago bio je mali kraljević. Dugo su željeli dijete, a kad je kraljica napokon rodila sina, okružiše ga najnježnijom pažnjom. Dječak je bio pametan, dobar i lijep, na radost svojih roditelja. Kada je kraljević navršio 18 godina, kralj i kraljica u vrtu prijeruše veliko slavlje. Iznijeli su sve najbolje što su imali. Birana jela, oslikano posuđe, svilene stolnjak i svakojake ukrase. Pozvali su najbolje svirače i zapalili 1000 svijeća. A nakon gozbe u vrtu okupiše se djevojke iz onog kraja i zaplesaše. Sve su milo pogledavale lijepoga kraljevića. Od svih uzbuđenja toga dana slavnik nije mogao zaspati. Ponovno se odjenuo i izašao u noćnu mjesečinu. Kad je prošao kroz park i uputio se u lipov šumarak, duboko udišući svježinu rane ljetne noći. Na predivnoj livadici, okruženoj starim krošnjama, spazi malu vilu okupanu mjesečinom, u srebrnoj haljini duge zlatne kose, s draguljima u kruni, malena kao plamen. Sretan ti rođendan, drag kraljeviću. I ja sam bila pozvana na tvoju proslavu, no nisam mogla doći jer sam premalena. Stoga pozdravljam te ovdje, na ovoj mjesečini, koja je meni sunčev sjaj. Drago mi je da si došla. Priđe i uzme za ruku, no na se istrgnu i nestane. U ruci mu osta, samo njezina rukavica, toliko malena, da ju je jedva mogao navući na svoj najmanji prst. Sandarići se rukavicom na prstu, još je malo šetao i bojim gajem, a onda se vrati kući i nikom ne reče o svom noćnom doživljaju. Sljedeći je dan u vladini spavao, a kada se probudio, jedva je čekao da je ostatak dana prođe. Čim je pala noć, kraljević se ponovno uputio u lipov šumarak. Tražio je malu vilu, tražio i tražio, tumarao šumarkom i vraćao se na onaj proplanak. No nije, nije bilo. Sve tužniji mislio kako je mala vila mila i čudesna bila njezina sitna pojava, kako je ništa nije stigao reći i kako je više nikada neće vidjeti. Razmišljajući o njoj, iz čepa izvadi njezinu malu rukavicu i poljubi ju. Istoga trena vila se pojavi pred njim. Kraljiće se silno razveseli. Cijelo je noć s njim šetao lipovim gajem. Dok su tako šetali i razgovarali, dogodilo se nešto neobično. Mala vila počela je rasti. Kada su se pred jutrom rastali, vila je već dvostruko veća nego prošle noći i nije mogla navući svoju malenu rukavicu. Ti je čuvaj. Nikad se neću rastati od nje. Svake noći sastavali su se kraljević i mala vila u vrtu dvorca. Kraljević bi po cijele dane spavao ili sanjario, jedva čekajući noć. I uvijek je bio pomalo nemiran, pomišljao kako bi mogla ne pojaviti se ili nestati. Sve više volio malu vilu, a ona je svake noći rasla. Devete noći, kada je mjesec jao svojim punim sjajem, a mala vila bila je nerasla do kraljevićeve veličine. Dolazit ću u tvoj vrt dokle god bude mjesečine. Ne, to mi nije dovoljno. Želim da budeš sa mnom uvijek i zauvijek. Želim da budeš moja žena. Dragi moj, ja ću rado ostati s tobom, ali tvoja žena mogu biti. Samo ako uvijek budeš volio samo mene. Možeš li mi to obećati? Samo tebe, uvijek i zauvijek. I tako se kraljević i mala vila vjenčaše. Živjeli su sretno
dogodilo da je umro stari kralj, kraljevičev otac. Bio je dobar kralj i na vijest o njegovoj smrti. Mnogi se uputišu u dvorac da mu odaju posljednju počast. Ljudi su dolazili izbliza i izdaleka, a uz kraljevu odare smjenjivale su se najljepše žene njegova kraljevstva. Među njima je bila i jedna djevojka crvene kose i vatrena pogleda. Crvena kosa ljepotica promatrala je samo mladog kraljevića. Nakon nekog vremena kraljević ju primijeti i uzvrati pogled. Osjetio je neku toplinu kada mu se osmijehnula. Kad je žalosna povorka napokon krenula prema groblju, išao je kraljević sa svojom ženom. On trikut se okrenuo prema crvena kosa ljepotici. Odjednom se žena spotaknula svoju haru. Gle, suknja mi je predugačka. No on nije čuo njezine riječi, a nije ni primijeti da se počelo smanjivati. Na putu s groblja, kraljević i crvena kosa ljepotica stalno se pogledavahu, a mala vila se smanjivala. Kada su došle do starih lipa, sasvim je nestala. Sad kraljević za ženu uzme djevojku vatrena pogleda, no s njom nije bilo sretan. Od njega je neprestano nešto tražila, htjela ga da bude drukčiji nego što je bio. Tražila je stvari kakvih ni nema na ovome svijetu. Kad ne bi mogla udovoljiti njezinim ženama, plakala bi ili se svađala s njim. I tada kraljević shvati što je učinio. Žalio je za malom vilom. Izlazio je noću pod mjesečinom. Dozivao, čekao, pa tako i ostario. No mala vila mu se više nikada nije vratila. I najljepša priča prođe, ko što prođe svaka sreća. Ali najsretniji je onaj ko se priče, dugo sjeća.